U dvorište mojih roditelja su ušli ljudi koji su puno puta za Uskrs, za Božić, za moj imendan bili kod mene kao, nazovimo, prijatelji, sjedili, družili se, jeli. A onda 15. rujna 1991. ubili svoje dojučerašnje prijatelje. U razmaku od samo pola sata, Stjepan i Ante ostali su bez oba roditelja. To je žrtva koja nije uzaludna, kao prvo. Kao drugo, ta žrtva pokazuje karakter onih koji su napadali Vukovar 1991. godine. Znači, nisu to stradali samo vojnici. Nije to stradalo u borbi, nego je to zarobljeno i poubijano na najokrutniji mogući način. Znači, to kao da je Veljko Bulajić režirao u nekim svojim igranim filmovima kad se želi dočarati zločestoća i naum onih koji narušavaju neke tradicionalne vrijednosti, odnosno koji napadaju kuću i dom. Iako se ubojicom Stjepanovih roditelja pravosuđe pozabavilo, dotični je sve do smrti ostao na slobodi, u Srbiji nedostupan hrvatskim vlastima. Kao i mnogi koji su od 14. do 16. rujna sudjelovali u uništavanju sajmišta, njegovih ljudi, kuća, ulica. Bio je prodor, tu u neposrednoj blizini se nalazi vojarna JNA, dakle, i bio je taj put Negoslavci vojarna koji su oni cijelo vrijeme se naoružavali i sa ljudstvom i sa mehanizacijom. Jednostavno su odlučili ići u napad da zauzmu ovaj dio naselja. Uspjeli su u tom naumu i veći dio ovog naselja, međutim oma sutra dan, dakle 16.9. su vraćeni dio položaja, a nažalost ovaj dio je ostao odsječen od samog pada i okupacije grada Vukovara i samim tim znamo da je od tog 14.5.9. se i nažalost oformio zloglasni logor Vele Promet u neposrednoj blizini. Spomen obilježje na sajmištu podignuto je na mjestu jedne od masovnih grobnica, 15 metara dubokom bunaru iz kojeg je izvučeno 12 tijela, među njima i četveročlana obitelj Pakšec, majka, otac i sinovi od 16 i 12 godina. Na današnji dan često u Vukovaru kažemo da krene tužna jesen u gradu Vukovaru. Sjećamo se naših hrabrih branitelja i civila koji su stradali u obrani sajmišta. Ono što za branitelje značilo i pad sajmišta, odnosno i slom obrane, je početak kraja i tužno. Ono sve što se događalo, a to je agresija, pokolj, nasilje, što branitelja, što našeg civilnog društva. Postoje datumi koji onako ostaje trajan ožiljak u srcu, jedan od tih je i 14.9.1991. godine. I kao što sam rekao, vremenski period je prošao, ali jednostavno nikada ne smijemo zaboraviti sve ono što se ovdje događalo. Posljednjih 10 godina Udruga obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja Domovinskog rata polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na ovome se mjestu prisjeća svih vukovarskih žrtava, a upravo je ovdje na sajmištu eskalirao krvavi pir.